započeo bi na sljedeći način. Evo nekih simptoma prema kojima se može prepoznati ovisnika o kokainu. Često šmrcanje, hiperaktivnost, bezrazložna euforija, proširenje zjenice. Narkoman naučen na koku zadržava lucidnost, ima razvijen izvanredan smisao za prijevaru i laž svake vrste. Zbog toga, ako osoba nije dobro našmrkana kokainom, teško ćemo prepoznati simptome drogiranosti. I tako dalje, i tako dalje. Ja sam jučer malo šetao po Pantovčaku, sasvim slučajno, bio lijep dan, i tamo negdje posred Pantovčaka pronašao sam ovo. Unutra je upravo ono što vi mislite da je. Dakle, unutra je upravo ono što vi mislite da je. Ponovit ću, ovo sam pronašao jučer popodne na Pantovčaku. Ja ovim putem pozivam ministra Božinovića, Ministarstvo unutarnjih poslova, znači službu za borbu protiv zlouporabe narkotika, neka se pozabave s ovim. Neka naprave izvide na Pantovčaku, s obzirom da na Pantovčaku imamo ovo. Sad bih pričao jednu drugu priču, a ova druga priča je jednome momku koji se zove Zoran, a taj Zoran je odrastao u jednom betonskom neboderu na 15. katu u Novom Zagrebu i često bi u svojoj dnevnoj sobi raspalio heroj ulice, zalijepio svoj nosić na prozorsko staklo i gledao sve vršnjake kako se zabavljaju na ulici. Međutim, nije napravio domaći uradak i otac i mama i tata ga ne bi pustili na ulicu. Međutim, prošlo je to razdoblje, on je se dočepao maturalnog plesa, tamo je pušio travu, što je kasnije nekoliko puta priznao medijima, slavodobitno, dakle, počeo sam se drogirati i taj gospodin je kasnije ušao i u politiku. Čak i postao i predsjednik jedne partije, Socijaldemokratske partije Hrvatske. Postao je i predsjednik vlade naše države, a ja ću reći nažalost, pošto nije bio moj kandidat, postao je i predsjednik države. To je lik koji danas u situaciji kada jedna Finska, jedna Švedska, evo ja ću se konkretizirati na Finsku, itekako strahuje za svoju egzistenciju i kada traži svaki mogući način da spasi živu glavu, on prijeti Finskoj sa suludim idejama. Međutim, nije on jedini. Nije on jedini. I ne likuje jedino Putin na njegovim suludim idejama, koji danas citira predsjednika vlade, pardon, predsjednika države Hrvatske. Također ga podržavaju i drugovi iz Mosta. Kolega Raspudić kojega je svojevremeno nazivao Novi Tuđmanom, i on danas govori da je to dobra ideja da se blokira ulazak Finske u NATO savez. Ja ovim putem pozivam kolege iz SDP-a, iz Možemo, iz tog lijevo-zelenog, crvenog bloka, kako se god zove, čiji on kandidat bio, neka oni danas kažu što misle o njemu. Oni su ga podržavali u ono vrijeme kada je zajedno sa svojom prvom potpredsjednicom vlade Vesnom Pusić govorio o tome da je Hrvatska napravila agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Podržavali su ga kada je rasterivao hrvatske branitelje pendrecima na Trgu Svetog Marka. Podržavali su ga kada je uvodio onaj prevarantski zakon o životnom partnerstvu. Gdje su danas? Danas su uz njega, koliko ja vidim, jedino kolege iz Mosta koje su zapravo bile u Lisinskom prije dvije godine i vikale Škoro, Škoro. A danas podržavaju Zokija. Dakle, stvar je ovdje iznimno jasna. Dvije su činjenice. Prvo, neka se ispita ovaj moj navod. A s druge strane, jako bitno, neka se i parlamentarne stranke, čiji je on bio kandidat za predsjednika, također očituju, a makar o njegovim psovkama, ali najdegutantniji koje smo jučer čuli na televiziji. Hvala lijepo.